Poštovani gledatelji Panorame Zagrebačke županije, želimo vam dobar dan. Ostanite i danas s nama i pogledajte što smo vam pripremili. Posjetili smo općinu Marija Gorica i u razgovoru s načelnicom općine Maricom Jančić saznali kako se stanovnici nose sa koronavirusom. Koronavirus nije zaobišao ni općinu Marija Gorica. Da, nažalost nije zaobišao, ali smo sretni što nije toga velika brojka. Imali smo samo nekoliko i imamo doista dosta puno ljudi u samoizolaciji. S kojeg razloga? Mi smo pogranična zona tu i znate, ljudi su migrirali, neki u Sloveniju, neki i rade u Sloveniji ili neki voze kamione pa moraju u samoizolaciju, ali evo ga, to je manji broj i zato smo sretni da ostanemo, daj Bože da tak i dalje ostane. Općina je odmah poduzela sve potrebne poteze aktiviranjem stožera i poduzimanjem svih potrebnih mjera na zaštiti stanovnika. Iznenadilo nas je točno pandemija koronavirusa u Mariji Gorici kao i u cijeloj Republici Hrvatskoj i u cijelom svijetu, ali evo ga, pokušali smo se na neki način organizirati. Sve službe rade koliko najviše možemo. Onaj dio priče koji ne smije raditi, a to su kafići, restorani, frizeraj i tak, to je jednostavno ne radi, a ovaj drugi, svi objekti rade da bi ljudi mogli imati i da bi mogli živjeti i funkcionirati. I dodaje kako su se životu s virusom COVID-19 stanovnici općine Marija Gorica brzo privikli. Privikli su se, znaju što to znači, malo je na početku bilo ono lila, pa mi smo ruralno područje, pa tu toga neće biti, tak, svi smo mi to malo, ja bih se usudila reći, zamišljali, to se ne bi kod nas dogodilo. Kina je daleko, ali evo, prihvatili su takvu situaciju kakvu jesu. Imamo možda malo je lakše nama jer smo vani. Znate, teško je unutar četiri zida u kojima samo stan, pa on mora razmišljati, Bože, i kad ima djecu kuće sa sobom. Ali tu ipak imaju poljoprivrede, evo, i lijepo nam je vrijeme. Otišli su ljudi malo na vrt, malo u vinograd. I vidim, ovih dana je jako, jako puno od toga obrađenog, što do sad nije bilo. Evo, sad su shvatili da kad imaš ipak možda nekakav vrt ili bilo kakav komadićak zemlje, da to vrijedi obraditi, jer ne mre niko baš reći da se ništa ne isplati. Mi smo to sve stavili tam nekam u drugi plan, a sad vidimo da zemlja nam je ta koja nam daje i od koje možemo itekak živjeti, samo ako se organiziramo. Na početku je bilo problema s izdavanjem propusnica, no situacija se znatno popravila nakon što je dozvoljeno kretanje na lokalnom području Zaprešića i okolnih općina, a još više nakon odluke o kretanju bez propusnica na području grada Zagreba i Zagrebačke županije, ističe načelnica općine i dodaje. Jer smo na početku, znate, svakodnevno po od 30 do 80 propusnica moraš napisati, jer imamo mi, hvala Bogu, u našoj općini i bankomat, i polje apoteku, i ljekarnu, i poštu, i tri trgovine. Ali gledajte, ljudi moraju otići po gorivo, moraju otići na tehnički, trebali su otići u banku pa nešto drugo rješavati i tako da smo to uspjeli riješiti, tako da nemamo više toliko propusnica. Općinski stožer je mali, ali funkcionalan, kaže načelnica. Stožer smo formirali, to su naši vatrogasci iz Marije Gorice, četiri člana iz vatrogasne zajednice. Tu je i doktorica naša Katarina Badrov, moja malenkost, evo i funkcioniramo koliko najviše možemo, a najviše se ovoga putem WhatsAppa komuniciramo što treba. Naši vatrogasci obilaze svakodnevno naša područja, pogotovo sad za vrijeme blagdana su obišli više puta i nismo uočili nikakve nepravilnosti, odnosno uočili smo jedino puno, puno ljudi kojih ne poznamo na našem području, a to su vjerojatno vikendaši koji su pristigli iz Zagreba. I pohvaljuje dobru suradnju sa stožerom grada Zaprešića. Stožerom Zaprešića nam je itekako važna i svi smo povezani, svi načelnici okolnih općina, a od njih dobivamo svakodnevno informaciju koliko je u samoizolaciji, koliko novo oboljelih na našem području Zaprešićkog kraja i tu nam je načelnik policije Zaprešićka i takva karika važna u tom svom segmentu jer ima informacije iz prve ruke. Odmah na početku organizirana je i pomoć za sve starije i nemoćne u općini.
da svi stari koji su nemoćni, koji ne mogu, nazovu telefone od Igora Jurišića, od Hrusta Andreja i od Dejana Lovreka. Znači, to su tri naša vatrogasca koji su u datom momentu spremni uvijek ili neko kod vesti do, znači, prijevoz napraviti do odredišta gdje treba, ili dostavu hrane ili dostavu namirnica koji je taj dan potrebno ili za više dana. Sve općinske i komunalne službe rade u posebnim uvjetima. Pa gledajte, općinske službe rade zatvoreno, mislim, bez primanja stranka i sve putem maila. A što se tiče komunalne službe, to je komunalno Zapršić. Oni obavljaju redovito što se tiče odvoza smeća. I ovo je još prilika da se zahvalimo svim zdravstvenim djelatnicima, svim ljekarnicima koji rade predano, također i trgovcima i policijskim službenicima i vatrogascima, svim ljudima koji su na bilo koji način pripomogli da bi ovo sve lakše jednostavno završilo i da bi svima olakšali taj dio, ja bi se usudila reći, nekakvog drukčijeg života nego što smo do sada imali. I ja vjerujem da će to kratko trajati ako ćemo se svi skupa pridržavati propisa i zakona. No život u Mariji Gorici ipak nije stao. Nismo stali niti raditi što se tiče kapitalnih ulaganja. Ovih dana smo završili dio asfaltiranje ceste Bregovita u Bijeloj Gorici. Evo ga, i taj dio priče, nakon što smo zamijenili vodovodnu mrežu, presvukli smo asfaltom, tako da čekamo neka druga vremena da nastavimo i dalje raditi. Projekti su u pripremi, a sve ćemo vidjeti na koji način će se puniti proračuni, gdje ćemo, ja vjerujem da ni Zagrebačka županija neće ostaviti same, da će nam i oni pomoći, pa ćemo vidjeti koliko ćemo ove godine moći dalje nastaviti raditi. Načelnica općine Marije Gorice, Marica Jančić, hvali vladine mjere pomoći gospodarstvu. One su više nego dobre, evo ga, više nego dobre. Gledajte, svi oni koji ne mogu raditi u datom momentu, to su cvjećarne, frizerski saloni, ugostiteljski objekti, svi koji će, odnosno koji će ispuniti one uvjete, vlada će sigurno njima vratiti. Gledajte, teško će biti nama, našim lokalnim samoupravama, mi ćemo isto osjetiti itekak manji prihod u općini, ali u ovom samom, sad na početku, znamo svi skupa, treći mjesec još koliko toliko išao, ljudi su dobili primanja i mislim da treba malo stati na loptu, trebamo se čekati kaj nam nosi buduće vrijeme i dok će to trajati. Ja vjerujem da ni nas, male općinice koje ćemo imati sigurno značajno manji prihod, da nas vlada neće ostaviti. Da će i nama pomoći, ali mislim da to treba sad potisnuti u drugi plan. Treba prvo spasiti živote, treba prvo spasiti gospodarstvo od kojeg moramo živjeti dalje i onda tek razmišljati kaj će biti s nama. Gledajte, nećemo toliko raditi nekakve velike kapitalne objekte. Nismo ni prije. Dobili smo općinu prije 25 godina, imali smo 600.000 kuna. Pa Bože dragi, i sad ćemo se strpjeti. Bitni su nam ljudski životi. Bitno je da preživimo, da nemamo nekakvih zdravstvenih posljedica, pogotovo na psihičkoj bazi, i tako da možemo dalje funkcionirati. Pomaže i općina koliko može, kaže načelnica i navodi primjer dječjeg vrtića. Znamo da dječji vrtić ne radi, a da nam je u interesu da dječji vrtić i dalje funkcionira na našem području, nije nam u interesu da se sad dječji vrtić, Bože, zatvori, pa baš te briga. Mi smo za treći mjesec uplatili svih onih 53% koji sufinanciramo dječji vrtić, a za četvrti mjesec smo dogovorili da ćemo isfinancirati hladni pogon. Znači, gledajte, oni moraju biti u vrtiću, oni moraju dežurati u vrtiću, knjigovodstvo se mora raditi, teta u vrtiću mora doći počistiti. I onda ćemo mi taj hladni pogon i dalje pratiti. S tim da su roditelji za četvrti mjesec i dalje ćemo vidjeti dok će ta pandemija trajati, mi ćemo i dalje financirati hladni pogon da se vrtić ne zatvori, da naši kikači, kad sve to prođe, kad bo sve iza nas, ima do otvorena vrata vrtića. Osnovna škola Ante Kovačića sa 130 učenika u 9 odjela zatvorena je kao i sve druge škole u Hrvatskoj, a o iskustvima s radom na daljinu razgovarali smo s ravnateljicom Jasnom Horvat. Dakle, u vrlo, vrlo kratkom vremenu, mogla bih reći preko noći, dogodilo se ono o čemu nismo unatrag možda mjesec dana niti sanjali, eto, da bismo mogli se naći u ovoj situaciji i na ovaj način uopće provoditi nastavni proces sa svojim učenicima.
ali i roditeljima koji su eto u ovom obliku nastave uvelike uključeni u rad ove nastave. Učitelji i učenici, dakle, uključeni su u nastavu na daljinu preko aplikacije Teams. Zahvaljujući brzoj, mogla bih reći, reakciji učiteljskog vijeća, mi smo pokrenuli virtualne učionice, virtualnu zbornicu i cjelokupni, dakle, nastavni proces organizirali na nastavu na daljinu. To se prvenstveno odnosi na učenike predmetne nastave, dakle učenike od 5. do 8. razreda, dok učenici razredne nastave rade zahvaljujući 3. programu Hrvatske televizije, gdje oni prate nastavu, a onda učitelji posredstvom roditelja, dakle, rade sa svojim malim učenicima, zadaju određene zadatke, projekte, kvizove i razne inovativne materijale koje onda učenici rješavaju i opet roditelji vraćaju svojim učiteljima. Nastava na daljinu, rekla bih, je jedan zahtjevni proces za sve čimbenike škole, dakle za učenike, za učitelje, ali i za roditelje, jer se svi moramo maksimalno angažirati kako bi nastava na daljinu funkcionirala i kako bismo ostvarili ishode koje želimo. Dakle, cilj nam je ostvariti ishode, cilj nam je, eto sad već, i ocjenjivati učenike i naravno završiti ovu nastavnu godinu što uspješnije i što povoljnije i što kvalitetnije za naše učenike. I općina Marija Gorica osjetila je potres 22. ožujka, no štete ipak nisu velike. I to dosta se osjetili, naspram Zagreba je to mrvica, ali evo ga, ima i tu nekoliko kuća je oštećeno, malo nam je napukla s jedne strane školska dvorana, ali nekoliko crijepa baš iz ove knjižnice opal, ali to je sve zanemarujuće naspram ono što je Zagreb doživio. Uskrsni blagdani prošli su isključivo u krugu obitelji, nedostajale su one vanjske manifestacije, kaže načelnica općine Marica Jančić. Mi već nekoliko godina imamo uskrsne pisanice ispred crkve u Mariji Gorici koje su od stiropora, a oslikali su ih naši učenici osnovne škole Ante Kovačića u Mariji Gorici. Kako su one oslikane prošle godine, svake godine, dvije godine mijenjamo motive na pisanicama, tako smo mi ove godine, da baš to ne bi onak bilo tužno, jadno, postavili barem dvije pisanice. Jednu smo stavili ispred knjižnice u Mariji Gorici Ante Kovačića, drugu smo stavili ispred crkve, da bi barem onak na jedan način ipak obilježili da je Uskrs s nama, iako, gledajte, Uskrs je bio u svim domovima. Svi su oni obilježili, svi smo se pomolili i dragom Bogu samo da ovo sve skupa čim prije završi, da ostanemo neokrznuti i da možemo dalje, jer najbitnije od svega život. Na kraju Marica Jančić još jednom zahvaljuje vladi na poduzetim mjerama, ali i svim stanovnicima Marije Gorice na discipliniranom ponašanju. Htjela bih se zahvaliti, kad imam priliku, svim mještanima moje općine, svim ljudima dobre volje, što ima do razumijevanje za ovu situaciju koja se našla, da i dalje budu strpljivi i da se pridržavaju mjera koje smo i stožer, i nacionalni stožer, i općinski stožer, i županijski stožer donijeli, i da svi skupa ostanemo doma i da svi skupa pazimo jedni na druge, jer tako smo im najpotrebniji, i da ova pandemija završi što prije i da krenemo u normalan život. Vlada u ovim uvjetima radi velike, velike napore da bi svima skupa na neki način pomogla i ublažila ovaj dio što nam se dogodio, a pogotovo, gledajte, potres u Zagrebu, pandemija na ovoj strani, treba se sa svim time nositi. Zato im od srca veliko, veliko hvala što rade za naše gospodarstvenike, jer oni su nam sad primarni i njima treba najviše pomoć. A mi ćemo svi ostali čekati neka bolja vremena, a vjerujem da neće ni na nas zaboraviti. I optimistično poručuje. I još na kraju jedan put, ostanite doma. Sve što vam treba, ako neko je stariji i nemoćan, zovite na naše broje u općinu na 01-3396-655. Sve ćemo vam osigurati da ne morate izlaziti i da se ne morate izlagati nekim u velikim sredinama.
Poštovani gledatelji Panorame Zagrebačke županije, hvala što ste bili i danas s nama. Gledajte nas ponovno sljedeće srijede u ovom istom terminu. A do tada srdečno vas pozdravljamo.